Vlada je kao cilj koji se želi postići navela postizanje ravnoteže između privatnog i poslovnog života građana, prvenstveno dakle zaposlenika u trgovinama, zatim osiguranje i omogućavanje kvalitete funkcioniranja društvene zajednice i zaštite prava radnika, te gospodarski napredak i socijalno blagostanje. I Ustavni sud je prihvatio to kao legitiman cilj. Ono što želim onda naglasiti je da ovu odluku treba promatrati u kontekstu ovog zakonodavnog rješenja. Ne mogu se stajališta Ustavnog suda, koja su bila sadržana u zakonima koji su tada bili na snazi, koji su bitno drugačiji nego ovi, automatski primjenjivati, nekritički. Dakle, ona stajališta Ustavnog suda vrijede za ono zakonodavno rješenje, a stajališta koje je Ustavni sud danas izrazio vrijede za ovo zakonodavno rješenje. U odnosu na razmjernost mjere, Ustavni sud je zapravo pošao od toga da treba osigurati uravnoteženi odnos, odnosno izbalansirati prava i interesa triju grupe adresata. Gospodarskih subjekata, to je trgovaca, zaposlenika te potrošača. Analizom sve tri grupe utvrdili smo da nijedna od tih grupa ovakvim zakonodavnim rješenjem ne trpi prekomjeran teret. Kasnije, da ne gubimo vrijeme, možete me pitati da za svaku od tih grupa vam objasnim zašto je Ustavni sud zaključio da nijedna od tih grupa, dakle niti trgovci, niti radnici, niti potrošači, ne trpe prekomjeran teret.